Poštovani i dragi krizmanici, gledam vas i razmišljam. Sve je s vama počelo kao dar. Život niste naručili, nego primili kao dar. Roditelje niste birali, nego su vam darovani. Prijatelje niste tražili, primili ste ih kao dar. Ono najveće što vam se može dogoditi jest ljubav. I ona je dar. Stoga vas sa svetim Pavlom pitam, što imaš da nisi primio? Ako si primio, dalje sveti Pavao, što se hvastaš kao da nisi primio? I sad dalje, čiji ste dar? Ako niste Božji dar, uistinu čiji biste bili dar? Želio bi danas zajedno s vama, s vašim roditeljima, kumovima, prijateljima i svima drugima s kojima ste povezani, zahvaliti Bogu darovatelju života, što nam je u svakome pojedinome od vas udjelio najdragocjeniji dar, ne samo za malo vremena, nego za vječnost. Tko se sve zanima za vas, od roditelja i drugih članova obitelji do učitelja i prijatelja, možete lako nabrojiti. Ali ne zaboravite, onaj koji vas je smislio i pozvao u život nije vas napustio, nego se trajno zanima za vas kao za svoj projekt. Ima s vama najbolji plan od svih mogućih koje ljudi mogu smisliti i želi u vama ostvariti ni manje ni više nego puninu, smisao, vječnost. Zamislite tuge kad netko od nas počne o sebi razmišljati polazeći samo od onoga što on misli, želi i može, te nastoji to ostvariti i na kraju ne uspije. Ostane neostvaren čovjek ili, još gore, ruševina. Kad god uzmem u ruke evanđelje, dragi krizmanici, iznenadim se što je Bog poslao sina svoga Isusa Krista da se ne bavi prirodom, kućama, stanovima, predmetnom stvarnošću, nego čovjekom i opet čovjekom i na kraju čovjekom kao najvažnijim bićem kojemu on posvećuje svu svoju pozornost. Današnja svetkovina pedesetnice posebno je svjedočanstvo što Bog želi i može s čovjekom postići. Kao naš stvoritelj, on zna da nam je iznad i prvo svega za naše puno ostvarenje potreban duh kojim ulazi u naše nedovršeno, zlom narušeno, a smrću ugroženo biće, te nas tim svojim najjačim sredstvom želi uspostaviti u puno zajedništvo svoga života. Nema druge mogućnosti ni drugog sredstva, nego samo prodor Duha Svetoga u naše živote, prodor je naš u vječnost, u puninu, u smisao. Minulih tjedana, dragi krizmanici, svjedoci ste kako je svijet prestrašila mala, nevidljiva i neuhvatljiva, a smrtonosna stvarnost nazvana koronavirus. Današnja svetkovina podsjeća nas na snažan način kako postoji drugačija, druga, nevidljiva, neuhvatljiva, a ne smrtonosna, nego životvorna stvarnost kojoj je ime Duh Sveti. On pobjeđuje i smrt. Životvorni Duh Sveti. Isus svojim učenicima
ne obećava materijalna bogatstva, uspjeh na društvenoj ljestvici koju sebi ljudi postavljaju kao cilj. Zašto to ne radi? Zato što je to prolazno, nego on božanski djeluje u smislu onog cilja koji je čovjeku postavio Bog. Biti pobjednik i nad samom smrću. Ne samo da je to obećao, nego je to ostvario i omogućio svakom čovjeku u sinu svome Isusu Kristu. A spomenimo, ne laganim, lagodnim putem, nego trpljenjem i smrću kojima je pobjedio našu ograničenost, prolaznost i raspadljivost. Čuli ste u zapisu djela apostolskih u današnjem prvom čitanju kako na dan pedesetnice Isus svojima daruje svoga duha, stvarnost neuhvatljivu poput vjetra, puše, ne može ga uhvatiti, moćnu poput vjetra, moćan osobito poput one moći kojoj je ime ljubav. Bog nam je u Isusu Kristu pristupio najmoćnijom svojom stvarnošću, ljubavlju, i bavi se nama neprestano tražeći način da nas ne nečim drugim, nego baš njome ispuni i dovede do cilja i smisla našeg postojanja. Ljubav je jedino sredstvo, jedini put, jedini način kojim se to može ostvariti. Božanski način kojim se to ostvaruje. Dragi krizmanici, to je Isus i u odnosu prema svakome od vas pojedinome. Nema nekoga tko bi vam s boljom željom ili većim mogućnostima mogao pristupiti te vas povesti putem za kojim čeznete u dnu svoga bića i što želite postići. Osjetite se danas, molim vas, ponosnima što vam On, Isus Krist, po sakramentu svete potvrde svjedoči kako mu je važan svaki pojedini od vas, da računa s vama, kako smo već na početku svete mise spomenuli. Još više, On po služenju biskupa i svećenika želi istom onom snagom duha kojom je na dan pedesetnice prožeo svoje apostole obdariti i vas, da iznutra u svojoj dubini mladenačkog bića budete opečaćeni darom njegove moćne ljubavi, te ne ostanete u životnom mraku, nego hodite u njegovu svjetlu, postanete u punom smislu njegova braća i sestre u njegovoj crkvi katoličkoj i rukom pod ruku međusobno iznutra povezani njegovim duhom koračate usred različitih životnih nevolja, slabosti i neuspjeha prema onom cilju za koji vas je on stvorio i koji on jedini može ostvariti. Današnjom svetom potvrdom Isus Krist vas smješta potpuno u svoju lađu kojoj ime crkva. Ona će sigurno stići i vi u njoj k svome cilju, jer je vodi On koji je svladao sve najteže prepreke, kao što smo spomenuli i samu prepreku smrti. To je njegov naum o vama, to ste vi pomoći njegove ljubavi i snazi njegova duha, njegovi voljeni prijatelji za svu vječnost. On će vas opečatiti u sakramentu svete potvrde da budete prepoznatljivo i prepoznatljivi tko ste, ne po svojim slabostima i nemoćima, nego tko ste vi po snazi njegova duha ljubavi, još jedan put za svu vječnost. Radujem se, dragi krizmanici, zajedno s vama, što u svetoj potvrdi ne primate tek nešto, neki dar, nego postajete velike osobe.
velike osobe za Boga i u Bogu. Rastete na razini biti, a ne samo na razini nešto imati. S njime, na razini biti, s Duhom Svetim, životvornim, po sakramentu svete potvrde, vi na neki način već početno dosežete nebo. Ne ostajete prikovani za zemlju, nego vi ste već uzdignuti na onu razinu na koju vas ljubav može uzdići. Dragi krizmanici, zbog svega onoga što Isus Hristos stvaruje u vama snagom svoga duha, ugrađujući vas potpuno u zajedništvo svojih voljenih prijatelja, koje se zove crkva, nemojte ostati mlaki ili ravnodušni pred tim dijelom Božim. On za vas hoće učiniti najbolje i najviše, a vama sve jedno. Vi ravnodušni, vi na površini, vi to onako usput, pokraj puta, šteta bi bila. Površnost vas ostavlja nesretnima, neispunjenima. Neka nikada prema Bogu i prema crkvi Isovoj u vama ne zavlada ravnodušnost i ono usputnost, sporednost. Budite Isusovi oduševljeni suradnici, te povezani jedni s drugima uzajamno si pomažite da u vama ostane živo Isusovo djelo. Djelatan Duh Sveti, te s njime pobjeđujete sebičnost, zloću, pokvarenost i tko zna koje sve druge nemoći koje vas drže zarobljene baš na toj razini, na razini nemoći. Neka njegovom snagom u vama, dragi krizmanici, pobjeđuje dobrota, plemenitost, pravednost, poštenje, ljubav i svako drugo djelo Duha Svetoga, po kojem ste uzdignuti u Božji svijet, za koje vam srce kaže da mu pripadate. To je istinska mladost koja nije vezana za godine koje imate, nego za stanje vašega duha. Budite hrvatski naraštaj mladih ljudi koji se ne bave tuđim zloćama, ne smišlja o drugima zle namjere, ne kuje u mržnji osvete, nego iznutra slobodni u Duhu Svetom. Isus će u vas danas, kao u apostole u današnjem evanđelju, dahnuti svoga duha i reći vam svima mir vama. Mir tebi u duši, mir tebi do neba, mir tebi da budeš moćan praštati i biti veći od zla koje vas želi poniziti i zarobiti. Ulažite, dragi krizmanici, svoje snage u ono što je Božje, a ne u ono što je možda slabo ili zločesto ljudsko. Ulažite svoje snage u ono što je plemenito i dobro i u toj slobodi izgrađujte svoju hrvatsku domovinu, ostavljajući za sobom trag svjetla i nade. Možda ste u skromnim materijalnim mogućnostima, ali ništa to ne znači. Živite od unutarnjeg bogatstva i punine. Ona usrećuje i osmišljava bolje i više od svega onoga što vam mogu pružiti okolnosti u kojima se nalazite. Neka vašu mladenačku osobnost ne oblikuju okolnosti, ono što je oko vas, nego vi oblikujte ono što je oko vas unutarnjom snagom svoga duha, izgrađujući ljudsko dostojanstvo i mir baš tim putem u svojoj hrvatskoj domovini. Dragi krizmanici, bili blagoslovljeni i sretni na putu tih nastojanja u snazi Duha Svetoga. Neka tako bude. Amen.